Štrajk pravosudnih djelatnika odmaknuo je obitelji žrtava od istine i pravde za živote koje je odnijela tragedija u pogonu hidroelektrane Dubrovnik u Blatu. Predsjednik Sudskog vijeća Županijskog suda u Dubrovniku, sudac Nikša Lučić, odredio je novi termin za ročište koje je na Dubrovački sud dovelo neke od ključnih svjedoka. S obzirom da je prošlo više od 3 mjeseca, rasprava je započela iznova, što znači da su se svi podaci ponovno provjeravali i čitali. U sudnicu je kao prvi preostali svjedok ušao Ivo Lise, koji je u hidroelektrani bio zaposlen na mjestu koordinatora u uredu direktora, zadužen za zaštitu na radu i zaštitu od požara. No, to nije sve. I radim još i druge poslove, a to su poslovi obrane i sigurnosti, poslovi održavanja opreme pod tlakom u pogonu, radim još i vodim 3 ugovora, jedan za održavanje zelenih površina i protupožarno čišćenje pogona sa vanjskim izvođačima, cjelogodišnji ugovor. Isto tako vodim ugovor za zaštitare. Nadalje radio sam, sad više Bogu hvala ne radi, i druge stvari po nalogu direktora. Zamjenik državnog odvjetnika Vlatko Cibilić Lisu je upitao i je li s ikim razgovarao o potrebi ishođenja građevinske dozvole za revitalizaciju hidroelektrane. Da je sporna građevinska dozvola potrebna, govorio je, kako tvrdi, nekoliko puta, no svaki put bezuspješno. Na ovim kolegijima koje smo s vremena vrijeme imali u pogonu, nekoliko sam navrata spomenuo građevinsku dozvolu. Nikad mi nije niko dao konkretan odgovor zašto je nema i... Dalje navodi kako se o svemu razgovaralo na kolegijima koje je sazivao direktor pogona, prvo okrivljeni Mato Mišković, no konkretan odgovor nikada nije dobio, osim onoga u 4 oka. Pa jesam u 4 oka, ali nikad službeno. Čija su to 4 oka? A direktor, tadašnji direktor Mišković je rekao da, nažalost, građevinsku dozvolu, odnosno pribavljan građevinske dozvole u pogon nema ko voditi. To je rekao 4 oka, jednom prilikom. Odvjetnica obitelji žrtava ponovno se vratila na dan tragedije, upitavši Lisu zna li uopće od čega su žrtve izgubile svoje živote. Od utapanja. Od utapanja? Da. A vi ste nisu od utapanja, ali da se predoči zapisnik obdukcijama. Odbija, idem da reći. Umrli su od trovanja umičnim nosom. Ja vas sad pitam, što je s onim ljudima koji ostaju unutra, je li bila predviđena nekakva sigurnosna zona koji ne mogu napustiti prostor uz postojeći evakuacijski put, isto tako unutar 15 minuta? Nije bila predviđena nikakva zona, elektrana je takva kakva je, napravo toga vremena sa standardima sigurnosti koji su postojali. Nije postojala. Odvjetnik Čedo Prodanović od Lise je tražio odgovor je li osim njega postojala iti jedna druga osoba ovlaštena za zaštitu na radu. Ko je sa aspekta hidroelektrane Dubrovnik ovlaštena osoba da radi sve poslove vezane za zaštitu na radu i zaštite od požara bez ovih segmentarnih ad hoc poslova? Ovlaštena osoba je može biti samo direktor pogona. Ovlaštena osoba. Za zaštitu na radu, a šta ste vi? Ja sam, moja ima tamo po zakonu zaštitu radu, moja uloga je tu potpora, ja sam potpora poslodavcu vezan za poslodavcu. Ma ne moralna, nego stručna potpora poslodavcu vezano za poslove zaštite radu. Iako je u svoje ime nosio titulu stručnjaka i osobe odgovorne za zaštitu na radu kao i zaštitu od požara, Lise skida odgovornost sa sebe. Odvjetnik 3. okrivljenog Željka Starmana Gordan Preglipak i dalje smatra kako je riječ o svjedocima koji bi mogli rasvijetliti cijelu priču. Da, ovo je jedan od ključnih svjedoka sigurno. On je jedan od svjedoka koji sigurno mogu rasvijetliti jedan dio pitanja koja su nama svima jasna, ali treba će vremena da dođemo do toga. Koliko je on voljan u rasvjetljavanju toga vidite i vi sami, ali morat će odgovoriti na niz pitanja drugih još. Bilo je ovo svjedočenje tek prve osobe na popisu ključnih s obzirom na ingerenciju i odgovornost koju su nosili u svojim rukama, no još je dug put do istine i odgovora o tom kobnom 10. siječnju 2019.